poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju iz naših središta. Moja današnja gošća je gradonačelnica grada Varaždinske Toplice, gospođa Dragica Ratković. Lijep pozdrav i dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu, sve vas srčno pozdravljam. Evo, gradonačelnice, možda da današnju emisiju započnemo temom vezanom uz socijalnu politiku, odnosno uz one možda najmlađe, najmanje stanovnike grada Varaždinske Toplice, a to je novorođenčad i ove godine, dakle, osigurali ste za njih prigodne ajmo reći poklone pa jesmo pa to već godinama ovoga, radimo normalno da se mi moramo brinuti o, o svima pa normalno da su nam ti najmlađi su nam najslađi i najviše za njih se moramo brinuti nije nam baš neka demografska mjera za pohvaliti ali ono sve je možemo u našoj moći i financijskoj i svakako da se brinemo za njih znači znate da izdvajamo već godinama poprilične iznose za svaku novorođenu bebu Znate da financiramo normalno naš rad našeg dječjeg vrtića, ali financiramo i smješte sve naše djece z našeg područja u nekim drugim vrtićima. U priprem je, evo ga, sad je javna nabava za izgradnju novog dječjeg vrtića kapaciteta 200 djece. Ako sve bude po tempu i znači do 30. 6. 26. bi trebalo biti izgrađen i opremljeni dječji vrtiš gdje budu, znači mogla sva djeca naših našeg područja e, pohađati naš vrtić. Ono ke godinama ni, nismo mogli riješiti, a nismo mogli riješiti e, jasličku grupu. To nam, to nam jedino, mislim, jedino nam to fali, a to je danas sve traženje, Znamo da roditelji su kraće na Porlinskom, bilo mama, bilo tata, da trebaju ovoga smještaj i u našem planu da budu tri jasličke grupe, znači za naše male bebače od godinu dana nadalje, tako da roditelji mogu nesmetano raditi, da znaju da su djeca na sigurnom, ali to je sve jedan veliki proces. Sad ste rekli da demografska slika možda nije najbolja, ali eto ovo ipak govori da ima pomlatka. Pa da, da, ima, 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 ali uvijek može biti bolje, znate. Ovo, ga. Tako da, e, baš smo veliki naglasak na to dali. Znate da i radimo smart kvart. Ja mislim da je to možda jedinstveni primjer u Republice Hrvatskoj jer zemljište koje smo mi dobili od Republike Hrvatske je baš namijenjeni znači po onoj tam stavci, demografska mjera. Mm -hmm. e, Tako da ono velim, ono kaj je u našoj mogućnosti ono je i ono kaj jedinica lokalne samouprave može odraditi. Mi smo tu za pomoć svima. Godinama već financiramo sve e, sav e, pomoćni materijal koji treba znači za svu djecu iz našeg područja za obadve škole sve područne škole e, financiramo sva takmičenja znači naših profesora i e, učitelja koji vode naše djece na takmičenje a znate da smo poznati po tome da u Toplicama ima i prvi i drugi, ali e, svakoga onoga koji se i malo potrudi da ide na bilo kako naticanje. E, Znači, omogućeno mu je, mi sufinanciramo, sufinancirano mu produženi boravak. Znači, sve ono kaj je sad trend, ajde da tak velimo, mi smo svakde uključeni. Evo ga ono, e, znači, odličnu suradnju sa Osnovnom školom Varaždinske Toplice. E, ishođena građevinska dozvola za konačno normalnu <laughs> sportsku dvoranu. Čekamo sad natječaje kod ministarstva da se jave. To je isto još jedan, ja bih rekla, nadstandard ili ono, da ono, sva djeca imaju jednake, jednake uvjeti za rad Mislim da i ovim našim mjerama smo to dokazali. Ono okay, isto treba reći da već petu godinu za redom stipendiramo svu djecu u stvari, sve studente, redovne studente. Znači, nema cenzusa, samo možeš biti redovni student da primaš stipendiju od grada Varnskih toplica. To je dosta veliko dušno, rekla bih. Pa da, da, jer razgovarat ću baš s tim mladima. Nije svakome isto dobiti dva ili pet. Možda neko za dva se treba puno više potruditi neko za pet. Neko je talentiran, neko treba više dati. Znači, nama je e, u interesu, a i roditeljima, kad krenu, da završa neke su ovoga krenuli. E, na kraju te i tak niko ne pita za kakve su bile ocjene. Važno da imaš diplomu. Tak da mi tu podržavamo velim, sve naše ovoga studente. E, tak da, evo ga, i sad je u na, e, natječaj kod nas, mislim da je završen. Pa ne, mislim da za svetog Nikola budu potpisivanje ugovora. Da, da, da. Moram pripitati koji je iznos stipendija, jeste li ga mijenjali? Ne, ne, za sad je 70 eura, uh -huh. mjesečno. E, sad ću se samo još malo vratiti na ove spomenute dakle, projekte. Rekli ste izgradnju novog vrtića, ali tu je i sportska dvorana. Da. O kojim iznosima pričamo? Koliko su to bitni i ja, važni e, projekti? To su vam tako veliki. E, znači, naša procjenjena vrijednost za izgradnju, ali za izgradnju bez opremanja, je 4 milijuna 600 tisuća eura bez PDV-a. Pozamašan iznos. Da, da. Ali mislim da smo mi to u stanju odraditi. Ima sad i neke dobre kreditne linije. E u, sad je u postupku javna nabava. Vidimo da ima zainteresiranih ljudi, pa se nadam da bude dobra cijena. Rekli ste da bi projekt trebao biti gotov tamo do 2026. 30... 2026. Tako je, tako, tako. Je. Ali svi nam, oni, svi koji se bave građevinom i sve vele, daj Bože da do kraja godine potpišete ugovor s izvođačem i za godinu i pol dana se to sve stigne napraviti. Ja im vjerujem. <laughs> Što je sa sportskom dvoranom? Koji je tu rok? e znači sad se čeka na znači građevinska do, uh, dozvola je ishođena ona ima rok tri godine, ali prije toga budu sigurno uh, raspisani natječaj kod ministarstva za ono koje moram napomenuti da prema pedagoškom standardu i broju učenika u našoj školi nas pripada dvodjelna dvorana ali mi smo predvidjeli trodjelnu. budući da smo mi uh, grad uh, budući da se mi mislimo baviti turizmom uh, a uz turizam uh, mi moramo ponuditi još puno više toga nego sunce i more. Ne, mi moramo još, ne, znači da dojde bilo ko na, na neke pripreme, trebamo imati adekvatnu dvoranu. To je broj jedan koji za sad naša dvorana je bila takva kakva je, služila je svrsi, ali to je bilo samo to. Ja bih rekla da ona možda po dimenzijama mogu se valjda Hrvanje jedino održati a za sve druga je bila premala. Tako da tu nas još Stoji isto dio sufinanciranja te dvorane kad dođe vrijeme sad ja ne mogu reći koja je to cijena ali, ali imamo to isto u planu odlično e sad, spomenuli ste i nešto što se zove smart kvart o čemu je zapravo riječ e već dugo o njemu pričam ali i treba pričati o njemu rekla sam da, da mi se čini da to je to jedinstveni ovoga, takav projekat u republici hrvatskoj mi smo zatražili evo ga tako da velim, e, zemljište od Republike Hrvatske. Međutim, normalno, moraš, iz, moraš i neke propise i sve neke zahtjeve ispuniti i mi to sve jesmo. I e, evo ga sad budu tri godine na svečanoj sjednici. E, tri godine kako smo dobili ugovor o darovanju zemljišta. Zemljište je veličine 44.000 kvadrata. I na rok od pet godina da moramo privesti svrsi. Znači, pet godina budete slušali od mene. Ovoga, u stvari, sad su već tri, još dve. Ovoga, o njemu, znači država zna da je to veliki projekat, puno papirologije koje moramo riješiti, ali rekla bi da možda ljudi nisu niti o tome puno... A, gradnačnica neke priča, neki smart kvart. E, a sad kad su vam došli strojevi, e, sad su ljudi ono... A, evo ga, neke se radi. A za mene osobno je to još, ja, ja bih rekla možda nije gotov posao. neko ono sve, one sve znate, dokumentaciju koju treba priložiti od jedne građevinske dozvole koja treba jedno vrijeme se ovoga raditi, čekati, ispuniti sve te uvjete. To je, za, to je ogromni posao, a on se u, u stvari ne vidi. Vide se i to mi smo je više vizualni tipovi, pa mi dok vidimo strojeve ili ne, e onda to, e gledaj neke, imamo, ja bi prema telefonskim pozivima, ljudi su zainteresirani. E, mi se nadamo da druge godine bude već počela, bude raspisani javni natječaj i budu mogli ti parcele na prodaju. Znači u tom smart kvartu od 44.000 kvadrata vrtić, Znači, zgrada Vrtića za 200 djece, za to je čini se negdje oko 6,5 tisuća kvadrata. Zemljište bilo potrebno 34 individualne stambene gradnje budu. Mm -hmm. Ne znamo po kojoj cijeni. Kad mi to sve izgradimo, komunalna infrastruktura je, ide dobro svojim tempom, voda i kanalizacija je gotova, plin je tu, tu negdje, do kraja godine bi morala biti znači, električna energija dopeljena i ide, ide gradnja ovog trafostanice. Neki dan, to ste bili svjedoci, smo položili kamen temeljica, u stvari to je danas se zove povelja, baš za cijelo naselje, jer to je veliko, veliko područje i cijelo jedno naselje novo, u Varaždinskim topicama. Znači, s tim je e, prilazna cesta, mm -hmm. da prilazna cesta bude ona kak treba do, e, do dječjeg vrtića. E, I onda u planu za sljedeću godinu je završiti to. Znači, ostane nam još neke ulice. Mislim, ulice, nogostupi, javna rasvjeta. Nesim. Ali e, ja bih rekla da za to već imamo ovoga rezervirana sredstva i da to je završimo, da možemo pristupiti javnom e, pozivu za prodaju ne, tih nekretnina i već za tim moramo iti se primiti autobusnog kolodvora koji momentalno je u fazi idenog rješenja. E, o tome ćemo pričati sada, ali prije toga moram samo pitati e, gdje se zapravo smart kvart nalazi? Koja je to lokacija? Pa to vam je lokacija, skoro bi rekli onak izlaz Varažinske e, toplice. U stvari jednostavno je noć, e, doći. E, izlaz Varaždinske toplice autoceste. Dva rotora i svakde ravno. Dobro, to je taj dio. E, to je taj dio. E, znači, u Smart Hvartu bude vrtić. Na toj dionici je veliki trgovački centar. Za sve one koji idu na autocestu ili za Zagreb ili za Varaždin nemaju nikakve, nikakve gužve vezano na toplice, na ne imati parkinga, ne. Na sve ste mislili. Tak je. E sad kad spominjemo gužvu, eto onda ću se navezati na ovaj autobusni kolodvor. Dugi niz godina zapravo to možemo reći točka koja mnoge topličance onako bode u oči. Pa gledajte, nikad ga nismo imali. Tak, imamo autobusno stajalište koje je u centru, koje je to odredilo ne znam, ali tak je, ja sam 30 i nešto više godina u varaždinskim toplicama, od uvijek tamo autobusno koldvor ili stajalište. Međutim, e, mi moramo s tim prometom jer je svaki nas sve više, e, e, sve veće potrebe su, ja bih rekla u stvari mi i domicilno stanovništvo i sve više korisnika usluga naših varaždinskih toplica u stvari specijalne bolnice e, i sve veća gužva nam je po našim ulicama, e, tako da smo mi prionuli, ali isto nije to sve i tak jednostavno, šest godina se izrađivala građevinska dozvola za tu cestu, prilaznu cestu na budući autobusni kolodvor. I sad kad vele ovoga godinu i pol radu i pa to je nikaj. Uopće pa ne budemo primijetili, već bude sve gotovo koliko dugo smo ovo neke radili kaj se ne vidi. To je ono to je ta neka razlika, ali jesmo, bili smo, e, ja sam vam velim, treba krenuti da bi mogli završiti. Ako budemo pričali, a ne budemo krenuli, nikad ne budemo došli do cilja. E, tak je ta, e, znači, ta prilazna cesta nam je jako važna. I onda bi mi izmaknuli sve autobuse van da uopće ne ulaze u taj strogi centar, tam nam je trg, tam su, znate da smo mi, mislim, grad Varinske toplice pod opaskom i konzervatora i da su to zgrade koje imaju i puno godina i tako da trebamo i na njih paziti da, mislim, da se ne dogodi neka kaj nam nije potrebno. E, znači, Ove godine smo započeli onak onoke ljudi radovi na smart kvartu, ako sve bude u redu druge godine, je gotov. Druge godine je paralelno s tim bar ideno e, i, i bar građevinska druge godine da bude gotova za e, autobusni kolodvor To su velike investicije, jako puno novaca za to treba. I strpljenja i živaca svega. E, ali mislim da se mi možemo s tim nositi, pa to smo, e, valjda, i pokazali ovim zaloga smart kvarta pa ide. E sad spomenuli ste dakle tu prilaznu cestu na budući autobusni kolodvor, ali tu su i ostale što nerazvrstane ceste, što lokalne ceste da. koje se asfaltiraju. Da, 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 pa mislim onaj mislim da to uh, znate da smo mi veliko područje. Mi smo grad od 80 km od od 23 naselja, ali samo 5.500 stanovnika, ali mi se trudimo da onak komunalni standard ili e, ima cijelo naše područje podjednako. Vodo je je 100%, znači ono kaj je, ka je najvažnije u stvari. E, ono je, znači naše ceste unutar na, naših naselja od tih 23, 98% je asfaltiranih. Tako da smo mi tu jako zadovoljni i ovo malo od tih malo 2% to je nije riješeno zato jer nije riješeno imovinsko pravno, jer nisu ne, možda provedeni neki elaborati da to sve bude katastarski i gruntovno čisto, ali mi smo, znači ove, stvari, sljedeće godine, dok se provedu svi ti elaborati, budemo to riješili. E, došli smo u stvari do jedne, ja bih rekla, onak malo još iber faze, a to je faza da momentalno se već već rade, već su radovi i strojčiki, kak ja volim reći, na visokoj zoni Tuhove-Cerukljevina gdje se, znači, provodi vodovodna mreža u duljini od 5,3 km. Mm -hmm. Isto smo se jako namučili dok smo 5,3 km samo elaborat odradili da ucrtamo cestu. Isto me dugo trebalo, ali jesmo. Krenuli smo i došli smo sad aj na pol cilja jer već tu je izgradnja, ali druge godine bude gotova. Što je sa aglomeracijom? Aglomeracija Varaždinske toplice je gotova. Mislim da ona je jedina u našoj županiji. Ali ona nije bila velika, ja bih tak rekla. Pa smo možda imali tu sreće jer je dio sustava odvodnje po samom mjestu Varaždinskim toplicama, Tuhovcu i Svibovcu bili zgrađeni. Mm -hmm. Sad su samo neke nove ulice i, e, i pročistač koji je broj jedan. Ne, ovoga, da bi to sve funkcioniralo i bilo sve po pesu, Ali tu nismo stali. Znači u suradnji i s Hrvatskim vodama i s Varkovom se projektira e, Znači, Leskovec slanje nastavak aglomeracije. Znači, to su još neka, mislim, imamo 23 naselja, ne? Kaj sam rekla, znači, četiri naselja su riješna, sad dio je Jelševca i Leskovca i s druge strane Bednje, Redkovec, Greševina, Poljana, Gornja, Poljana, Donja bi išli na ovoga upov e, slanje jer je slanje je u Martijancu, ali to nije nebitno, e, izuzeto iz aglomeracije Ludbrega. Uh -huh. e, Tako da to sve povežamo. A pa isto to su sve e, e, projekti, znate kako Znate kako to sve dugo traje kod nas, pogotovo još ako trebaš Uh, mijenjati prostorne planove kak je ovo bilo da nije bil predviđeni upov. Ali dobro, to su sad neke stvari za koje smo mi tu da to znamo odraditi i da možemo. Ali to sve planiramo. Jedan veliki ogromni projekat normalno hrvatskih cesta uz ovaj prilaznu cestu uh, D526 na naš autobusni koldor je D24. Znači od Tuhovca do Raskršća prema Ludbregu ono Hrastovsko, ono opasni onaj, ono, onaj prijelaz, to je 12,9 km. To se projektira, ali znate koliko tu ima parcela, koliko tu ima elaborata i svega osloga. Ali jesmo krenuli. To je bitno. Dakle. Krenuli smo i svako malo je malo po, pomak na bolje. I onda budemo došli do građevinske. Ali dok dojemo do građevinske, oni radovi već zaboravimo. već idemo neke drugove. još ćemo nekoliko puta pričati. Je li da, tako? da, bumo, I em je duga dionica, em je jako važna Jasno. i jako zahtjevna. Međutim, u cijeloj toj priči vi dosta mislite i na e, okoliš, odnosno zaštitu istog. Tako da je to grad Varaždinske toplice i ozeljenjuje pa, svoj da. prostor. Evo ga, mi pratimo sve natječaje gdje god imamo uvjete, normalno. Ima puno natječaja, ali e, moraš imati uvjete, a tak smo imali uvjete za, mi, e, za fond zaštite okoliša, gdje smo e, normalno... I to je ono kad imaš rješenu katastarsku općinu. Koliko je to važno, možda kad se o tome priča, e, ljudi nisu toga svjesni. Ali sad ti dok zvadiš u k Varaždinske doblice katastar i gruntodica da sve je isto i da ti ne treba milijun još neki dokaza da je to tvoje. E, tak smo mi ovoga, sve naše parcele koje smo mislili o zeleniti s, neki parkić, neke, zv lepo zvadili van. A dobro, mi smo još malo mislili da možda tu nije bilo baš decidirano, da još malo i groblje riješimo. Na našem su tri groblje, ali dobro, bude možda i za tih natječaj, ni se ja to ne žalim. I mi smo se prijavili i odobreno nam je 70.000 eura. Normalno, proveli javnu nabavu i sve kaj to treba iti, ugovorili radove. Znači, cijelo naše jedno naselje, to naši građani bi znali vrbice, da ne nabrajam sve ulice. Znači, sve smo mi to popisali. Sve ono kaj je naše, kaj je čisto naše i gdje se mora bilo kaj zasaditi. E, smo prijavili. I lepo nam je odobreno i sad kroz šest mjeseci moramo to zasaditi. Mislim da je idealno vrijeme e, za sadnju, da kroz ljeto nismo niti, niti to mogli odraditi. Takda. A e, u najavi, je, znači ti, e, ti nadječaje budu išli svake godine, e, mi smo već u planu za sljedeću godinu da cijeli smart part zasadimo. Mm -hmm. Dok svi ovi strojčiki otidu, E, onda mi samo nastupamo ovoga i da to sve zasadimo. Onak. Dakle, druge godine Varaždinske toplice bit će još zelenije nego Tako što je. jesu. Tako je. Tako no, kad pričamo o gradu Varaždinske toplice, onda u svakom slučaju moramo tu spomenuti i uvijek se spominje taj geotermalni potencijal koji grad ima. Ima. <laughs> Dobro. <laughs> Gledajte, isto ono ka mi smo u to krenuli. A kakvi je to dugi proces? Ponedeljak je mala beba. <laughs> Dobro. E, ka, sad kad smo imali neki ovoga, hodogram e, pribavljanja nekih elaborata, dok smo tam dobili 8 mjeseci. Pa to je skoro dana da ishodiš jedan papir. Ali mi smo sad definitivno, mi u to idemo. Mm -hmm. Znači, o tome isto ti, svi naši e, gledatelji budu, budu nas gledali i slušali. E, do prvog nekakvog, do prvi strojčakov, treba proći četiri do pet godina. Mm -hmm. Ali mi u to idemo. Mi znamo koji je, mislim, vidimo, vizualno znamo, mislim, ali treba se struka potvrditi, ali mi u to ulazimo. Onda ću vas samo pitati koji je onda nekakav krajnji e, vizual, odnosno ideja? Pa gledajte, e, na ovaj projekt na koji sad idemo na InterEx s Mađarskom, da e, nas se bar ovoga isfinancira projektna dokumentacija. E, taj VTT1 vam je na parceli naše osnovne škole. Mi imamo neke parametre, ali to je iz 88. kad je Ina bušila i oni su došli do neke 605 metri e, da zake dalje nisu išli. Uglavnom mi imamo nekakve podatke. Kad mi to sve ovoga, budemo imali za neku godinu, mi imamo tam našu školu, našu buduću dvoranu, koja bi se mogla na te geotermale grijati i da mi polako naše mjesto ili našu zajednicu čim manje da budemo energetski da postanemo možda prvi grad energetski neovisan. To je lijep i plemenit cilj, rekla tako. Je, to tako. tako no, uh, gradonačelnice Ratković, eto, moramo spomenuti i još ono što nam predstoji kroz nekoliko dana zapravo, dan grada Varaždinskih toplica. Tako, tako je, dan grada Varaždinskih toplica je 11.11. 11 naš nebeski zaštitnik je sveti martin biskup kojega jako volimo poštujemo i cijenimo normalno za, kroz svih pa ja bih rekla skoro kroz cijeli ovoga studeni imamo nekakve manifestacije ali ono rekla bih najvažnije po našoj tradiciji i kulturi je normalno krštenje mošta dobra zabava gazina zabavljaju na našem trgu Onda sveća sjednica gdje se isto malo pohvalili. U stvari, ja, više mi slika govoriti išću riječi. Pa mi više ovak pozdravljamo naše ljude i drago nam je da su došli da nas podrže. To je svećana sjednica da i neke poslovne partnere, možda imaš više prilike s njima malo komunicirati i to. E, onda imamo e, koncelebriranu svetu misu u 18 sati u našoj normalnoj crkvi Svetog Martina. Ali ve, imamo i orguljaške večeri, imamo prezentaciju o, o monografije našeg Zlatka pipeka Bracija. E, mislim da se knjiga zove tam, Tambora veže generacije. E, to je, e, znači, u Minervi, u nedjelju u sedamnaest sati sve vas pozivam da dođete. E, mislim da bi u našem braciju trebala posebna jedna emisija o posebnim ljudima e, koje, čovjek koji je neumorno skuplja valjati jednu trideset godina građu. E, te tamburice nisu samo samo vezane za mjesto Varaždinske toplice, za cijelu našu zajednicu. Ako znamo prije da su ono, bili aktivni vatrogasci, pa su svako naše mjesto je imalo bar nekakvu glazbu. U pravilu su, ne znam zakaj, ali u pravilu su ljudi se srijedno družili. E, I je došo i u posjet nekih fotografija možda prik 150 godina starih. E, Tako da ja bih rekla da to je onak prava monografija e, našeg cijelog kraja, ali kroz tamburicu. Lijepo, eto, i nekako mi se čini tamburicu obično vježemo uz Slavoniju, ali i tu je jednako popularno. Ali popularne. gledajte, ono kaj, ono isto kaj moram napomenuti, povezati sa našim zlatkom e, piplekom bracijem, e, da smo mi godinama, kad je on bil e, učitelj u našoj osnovnoj školi Antona Ivana Kukuljevića, Нормо водил се тамбораше, мислам, кај друго него тамбораше. И годинама се пријавливал на E, natjecanje u Osijeku, nešto vezano na tamburice, gdje smo mi bili jedina osnovna škola, sve uz nas su bile glazbene škole, mi smo odnesli prvo ili drugo mjesto. Krasno. A sad se vraćamo zapravo na početak razgovora i o tome kako zapravo lijepo funkcionira a, ta potpora međusobna džaka, odnosno institucija u školstvu da. i eto grada Varaždinskih toplica. Za sam kraj gradonačelnice, eto, mada smo se već u, mnogo tema dotakli istog. Možda da onako sumo sumarom zaokružimo što nas onda čeka u 25. Pa gledajte ovako, ono, kaj svima želim čestitati dan grada. Želim da uh, svi koji nas gledaju dođu s nama proslaviti našeg nebeskog zaštitnika. Uh, da, da se brzo opet s zidemo kak bi čovjek rekao e, i da završimo ono kaj smo započeli ono kako sam ja i sad u prijedlogu plana proračuna za sljedeću godinu da završimo smart kvart međuvremeno ide na rješenje našeg autobusnog kolodvora i tak još nekakvi to su one velike investicije ali velim ono kad smo se na, znači usput i e, rješavamo i djecu i puno još aktivnosti E, sad normalno nekome je najvažnije da u svojem mjestu dobije asfalt nekome je važno da dobi mjesto u vrtiću e, puno je ovisi s kim razgovarate puno je neke zahtjeva mi smo tu da odvagnemo ne prioritete jer ako gledate zakon o jedinicama lokalne samouprave nama je primarno prečkoski odgoj a onda sve ovo drugo ako možemo <laughs> I, I ako znamo i umijemo. A ja mislim da znamo i umijemo jer to je rezultat svega ovoga kaj smo rekli e, i nadam se da budemo mi to sve ostvarili. Najvažnije je zdravlje, a onda sve drugo bude došlo samo po sebi. Grazda Ratković, puno vam hvala na razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala lijepa. Vama poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i do idućeg susreta. srtečan pozdrav.